još se nalazimo na Michigan Avenue. Prelazimo preko mosta. Milicija. Ja nisu nam oni interesantni, oni samo kruže sada gradom. Od posao. Ja Vaha radi ovdje lijevo. Sad ćemo ti pokazati cijelim putem do našeg stana. Ućemo na jedan mali autoputić, kako bi mi to nazvali, freeway. Nije baš autoput. Jest. Mislim, najbrže što možda voziš jedno 40 milja, nije to nikakav sad. Neki gradski možda, pored jezera, neka brza, to se kao brza neka ulica. Ekspres. Bez semafora. Eto vidiš kako nam je lijep grad. Šteta što nemamo nigdje da svratimo na Fuka. Imaš, samo nije otvoren. Evo ovdje. Trebali smo Evo uopće najveći voljeti. Starbucks federacije tu. Ja. Na ovoj ulici se isto nalazi najveći u svijetu, tako kažu, što se kraj prošle godine nekad otvorio. Nisam nikad u njega ušla, zato što svaki put kad smo našli u gradu, red je bio znači bukvalno sat i po za kafu. Hajde se, kontam se, dok se situacija smiri, dok ljudima dosadi, dok svi uđu, onda ću ja otići na kafu, eto, samo da vidim kako je unutra i eto, desi se ovo što se desilo. Sad nema reda, mogli smo sad. Desi se što se desilo, tako da ništa od toga, ko Bog da, dok se ovo sredi za mjesec, 2, 3, nadati se što prije. Evo ovdje s desne strane Water Tower. Tu ima isto Opra nešto svoje, koliko se sjećam. A gdje nema? Na vikend su u Water Tower. U tornju. Ovo je isto neki tržni centar isto s desne strane, da isto se zove Water Tower. Još malo pa ćemo ući na taj brzi autoputić. Evo ga. Jedna ću dati moj telefon, tako da može malkice da snimi, ako će se vidjeti. To drugačije s telefonom nego uživo, naravno. Da li se vidi jezero i plaža, pošto Chicago ima prevelike, prelijepe plaže, lijepa šetališta, trake za trčanje, za biciklo. Evo ga, sad ulazimo na taj Express Freeway. Imamo nekoliko plaža, a jezero kao jezero Michigan Lake je veće od Jadranskog mora.